Sjećate li se one Isusove rečenice koju je uputio razbojniku na križu odmah do njega? Još danas ćeš biti sa mnom u raju. Zar to nije jedna od najljepših rečenica u Bibliji? Kažu da znamo da je jedna osoba sigurno u raju, dok za druge to ne znamo, a to je razbojnik kome Isus uputio ove riječi. Međutim, je li to pravedno prema onima koji su čitav život bili pošteni i trudili se oko dobra? Zar ne trebaju zbog takvoga života zaslužiti raj, a ovaj razbojnik pakao? Rastumačimo sada te rečenice iz Svetoga pisma. Pitamo se kako je moguće da razbojnik završi u nebu. Da, moguće je. Ima jedna priča iz Evanđelja po Mateju koju je Isus ispričao i koja nam pomaže razumjeti Božje djelovanje, koje nam na prvi pogled nije najjasnije, pogotovo ako nismo upoznati sa Božjom logikom razmišljanja i djelovanja. Poslušajmo sada taj odlomak iz Matejevog Evanđelja 20. poglavlje. Kraljevstvo je nebesko kao kad domaćin rano ujutro izađe najmiti radnike u svoj vinograd. Pogodi se s radnicima po denar na dan i pošalje ih u svoj vinograd. Izađe i o trećoj uri i vidje druge gdje stoje na trgu besposani, pa i njima reče: idite i vi u moj vinograd, pa što bude pravo daću vam. I oni odoše. Izađe opet o šestoj i devetoj uri te učini isto tako. A kad izađe o 11. uri, nađe druge gdje stoje i reče im: zašto ovdje stojite vazdan besposleni? Kažu mu: jer nas nitko ne najmi. Reče im: idite i vi u vinograd. Uvečer kaže gospodar vinograda svojem upravitelju: pozovi radnike i podaj im plaću, počeši od posljednjih pa sve do prvih. Dođu tako oni od 11. ure i prime po denar. Pa kada dođu oni prvi, pomisle da će primiti više, ali oni prime po denar. A kad primiše, počeše mrmljati protiv domaćina: ovi posljednji jednu su uru radili i izjednačio se i s nama, koji smo podnosili svu tegobu dana i žegu. Na to on odgovori jednome od njih: prijatelju, ne činim ti krivo. Nisi li se pogodio sa mnom po denar? Uzmi svoje pa idi. A ja hoću i ovom posljednjemu dati kao i tebi. Nije li mi slobodno činiti sa svojim što hoću? Ili, zar je oko tvoje zlo što sam ja dobar? Tako će posljednji biti prvi, a prvi posljednji. Isus kroz ovu priču govori o Božjem kraljestvu, o Bogu koji je u priči gospodar vinograda i o tome kako postupa sa svojim radnicima. I mi smo se više puta bavili sezonskim ili drugim poslovima. Radili smo za nekoga i bili plaćeni. Prije posla imali smo ugovor u kojem je bilo zapisano koje su naše obveze, a koje onoga koji nas je zaposlio. Naše ljudsko iskustvo govori da ne prolaze isto radnici koji dođu na vrijeme na posao i rade na primjer 8 sati i oni koji kasne na posao sat, dva ili tri. Znamo vrlo dobro ukoliko se radnik ne ponaša kako bi trebalo, ili mu se smanjuje plaća ili dobija otkaz. Uglavnom, pravi radnik i onaj koji zabušava ne mogu biti isto tretirani. Inače, imao sam jednog dalekog rođaka u 40. godinama koji je sve kasnije počeo dolaziti na posao. Njemu se ujutru spavalo i odlazio je na posao tek kad bi se naspavao. Opominjali su ga, ali se on nije popravio. Zbog te nediscipline dobio je otkaz. U biblijskoj priči vidimo da su svi radnici, i oni koji su ujutro započeli posao i oni koji su navečer započeli, dobili istu plaću. Naravno, bune se oni koji su od jutra radili što istu plaću primaju sa onima koji su malo radili. Gospodar vinograda ih podsjeća da su jedni i drugi imali dogovor s njim koliko će biti plaćeni i da zbog toga nemaju pravo buniti se jer su takav dogovor prihvatili.
Ponavljamo, takvu logiku nećemo sresti na zemlji, nego se radnik plaća po učinku, koji je radio više sati, svakako će dobiti više plaće. Ova biblijska priča služi da nas pouči kakav je naš Bog i kako se odnosi prema nama, grešnicima. Plaća je ulazak u Božje kraljevstvo, u raj. Svi smo pozvani. Međutim, vidimo da neki ljudi nisu poput nas. Mi smo možda kršteni u dječjoj dobi, pohađali smo vjeronauk, primili svete sakramente i trudili se kroz čitav život činiti dobro. Ima i onih koji su bili poučeni u vjeri i primili sakramente, to jest započeli duhovni život daleko kasnije negoli mi, možda netko i u starosti. Vođeni nekom ljudskom logikom, neki od nas misle da trebaju biti spašeni samo oni koji su se trudili čitav život i da ne trebaju biti spašeni oni koji su se obratili pred kraj života. Da, to je neka ljudska logika, a čovjek je grešan i nema ljubavi koliko bi trebao imati, nego radije voli da sudi druge i da ih kažnjava. Naprotiv, Bog je sasvim drugačiji i hvala mu na tome. Bog je ljubav, svečano kliče apostol i evanđelist Ivan. Bog sve što čini, čini iz ljubavi. Dao nam je život kao dar, potpuno besplatno. Sve što imamo zapravo je njegov dar. On hoće da se svi ljudi spase, daje svakome šansu. On ima toliko ljubavi da strpljivo čeka čovjeka čak i do starosti da se obrati. Što se događa kad se čovjek obrati? Kada se čovjek obrati, to jest pokaje, i odluči živjeti kako Bog nalaže, Bog mu to uzima u obzir. Boga dira naše kajanje, on jedva čeka da mu se vratimo. On je Otac koji nas beskrajno voli. Strpljivo nas čeka godine i godine ako treba, jer je njegova ljubav velika. Želi da se nađemo u zajednici izabranih u njegovom kraljestvu. Ne želi da jedan čovjek kojega je stvorio bude izvan zajednice ljubavi. Bog je dakle spreman oprostiti nam sve naše grijehe kad god se pokajemo, i ako je došao trenutak da se pođe iz ovoga života, da nas pozove u vječni život. Kada ovo saznamo, u momentu imamo odgovornost. Ne smijemo protraćiti naš život. Ne smijemo raditi što hoćemo i nadati se da će nam Bog svakako oprostiti ako se pokajemo tek u starosti. To je veliki grijeh, štoviše grijeh protiv Duha Svetoga. Preuzetno se ufati u Božje milosrđe. Ne smijemo se igrati sa Bogom. Druga je stvar, ako netko živi grešno čitav život i na koncu života shvati po prvi put da je pogriješio i onda se pokaje, i to istinski. Taj živi u zabludi čitav život. Možda mu je neki dobri kršćanin otvorio oči, a ovaj je tek tada progledao i shvatio svoju bijedu i odmah se pokajao. Zar se to nije dogodilo sa razbojnikom na križu? Jedno evanđelje spominje da su oba razbojnika vrijeđala Isusa. U drugom se spominje da se jedan razbojnik pokajao, a drugi je i dalje vrijeđao Isusa. Da, vrlo lako da su ga obojca na početku vrijeđali, ali onaj jedan, koji se kasnije pokajao, imao je priliku upoznat Isusa kroz 3 sata dok je visio pored njega na križu. Sigurno je mogao vidjeti kako Isus mirno podnosi sve nevolje i kako prašta svojim neprijateljima. Možda je čuo za života u Isusu kao onom koji rado pomaže ljude i liječi mnoge bolesnike potpuno besplatno. Kako god, razbojnik se pokajao. Isus mu je tada obećao raj: još danas ćeš biti sa mnom u raju. A što ćemo sa štetom koju je nanio razbojnik? Kojom pokorom će se iskupiti? Imao je on pokoru za svoje grijehe i njega su vrijeđali, tukli, mučili. Na kraju su mu prebili koljena, a to je vrlo bolna smrt. Ne umire se odmah, nego se trpe teški udarci
i onda čovjek na posljetku od cjeline bolova premine. Dao je on na križu i takako zadovoljštinu za svoje grijehe, nije mogao bez strpljenja poći tek tako u raj. Bog hoće da se svi ljudi spase. Zahvalimo mu danas na milosti vjere koju smo primili. Trudimo se oko dobrih djela. Ne spašavaju nas naša dobra djela. Imamo mi puno grešnih djela. Ako ćemo tako gledati, tko je bez grijeha i tako čist da se može pojaviti pred Bogom? No, Bog nam prašta grijehe kada se kajemo i isključivo nas svojom milošću spašava. Ne spašavaju nas naša dobra djela, ali su ona itekako važna u našem životu. Bog nam je dao zapovjedi i kada ih se držimo, mi činimo dobra djela. Daj Bože da se svi ljudi spase i da se nađu u zajednici ljubavi u Kraljestvu nebeskom, u raju.